U redu, ekipa. U prvom krugu želim da pripremite Coca-Cola žele za mene. Vidite? Žele? Ja nikad to nisam uzela. I stvarno čak imam ideju odakle početi. I, naravno, trebaš uzeti Coca-Cola. Idemo! Aha, skoro savršeno. Osim za par kapi. Chili, bolje se osuši. Hvala bako! Prvo moram malo osloboditi bocu kole. Učinit ću to na najugodniji način. Sada prepoznatljivo sagorijevanje. Onaj treći! A tvoje me čine sve boljim. U redu. Trebaš dodati malo bombona u kolu. Bit će ukusnija i ljepša s tim. Zatim ću uliti kukuruzni sirup u istu bocu. Upravo zahvaljujući njemu, moja kola će se uskoro pretvoriti u žele. Ostaje samo da ga dobro protresemo. Čini se da je kukuruzni sirup bio previše ljepljiv. Da, idemo dalje. Čekaj. Da, definitivno je previše ljepljivo. Morat ću to silom iščupati, inače kako će Becky okusiti moje remek dijelo? Hajde. Uspjelo je. Pa, moj žele je gotovo spreman. Ostaje ga samo malo ohladiti kako bi bio još više nalik želeu i ukusniji na okus. Super! Sve je previše komplicirano. Najbolja želatina je običan med, koji možete samo staviti u led. Nije li to briljantna ideja? Da. Potpuna besmislica. Pokazat ću ti kako napraviti pravu želatinu. Za početak, ulite kolu u tavu. Nakon toga, ubacit ću hladne marmelade u ovu kolu. One će se otopiti i učiniti moje buduće remek dijelo još boljim. Zadnji sastojak je tajna. Dat ću želeu briljantni sjaj. Sada, dobivenu smjesu treba kuhati u tavi, dobro je miješajući. A kad žele bude spreman, možeš to uliti u bocu. Baš tako. Puni se. I posljednji korak je hlađenje želeja. Nitko to ne može učiniti bolje od tekućeg dušika. Trebamo napuniti bocu, a zatim pričekati nekoliko sekundi. Djeco, budite oprezni. Nemojte to raditi bez odraslih. To je darivanje. Spremno! Gdje da počnem? Viki, vrijeme je da odaberemo današnjeg pobjednika. Možda neka baka prva proba. Ima okus kao običan med. Sada je red na šefa. Izgleda lijepo naravno. Ali zašto je tako sjajno? Pa Jill je ostala. Vau! Vrlo ukusno! Mislim da nitko nema pitanja. Jill postaje pobjednica! Da, znao sam to. Što je ovo? Ovo je sve što vam treba za pripremu vafla. Idemo, ekipa! Biće gotovo. Vafli, ali što? Domaći vafli su moj specijalitet i znam bolje od ikoga kakve vafle moja unuka voli. Prvo, treba umjesiti tijesto. Sve je ovdje nježno, brašno, jaja, maslac. Ne može, mi smo bez šećera i mlijeka. Mlijeko, usput, je nestvarno dobro. Tijesto je gotovo. Kako ti se sviđa ovaj govor, Nisam impresioniran. Moj stroj to radi brže. Kako to? Brže. Smiri se, oprosti. Da, s 2 ruke je puno brže. Da, sumnjam u to. Ovdje imam sve spremno. Ostaje samo podijeliti tijesto na male dijelove. I sada ih stavljam u odvojene zdjele. Šareno je. Sada možemo kuhati naše vafle. Uz pomoć obojenog tijesta moći ću napraviti šarene vafle. I imam i vrlo ukusno. Sve sam već sama isprobala. Pa,
Misliš li da se možeš natjecati s velikom šeficom Annie? Ako ne, moja dugina vafla je spremna. Sada je trebate lijepo predstaviti. Zašto to ne napraviti na crnom tanjuru? A malo šlaga će igrati ulogu oblaka. I malo šarenih mrvica neće... Da? Za... dodat... ljepotu. Sjajno. Na vrhu... Znam da moja unuka voli moje najviše vafle. I već su gotove. Ukrašavajući ih sladoledom. Krema i bobice? Nema ništa bolje od ljetnog dana. Takav sunčan I malo dan. javorovog sirupa ne bi škodilo. Imaš. To je čudno. Dlan prema dolje. Imam sve pod kontrolom. Ili ne. Imam ideju. Sigurno ću tamo imati nešto korisno, prijatelju. Nije loše. Velike uši, nisam znao. Imao si vremena zaviriti u moj ruksak. I... pogledaj. Ispalo je vrlo ukusno. Mislim da ne. Sada pitajmo Viki. Papa, kakva je ovo oparezanac? Nikad prije nisam vidjela ovo. Nadam se da je i ovo dobro. Pogledajmo. Krskanje! Odvratno! Nikad nisam probao nešto gore u životu, ali baka je napravila vafle kakve volim. Lijepo je znati da nekim ljudima je stalo do tebe. Hvala, bako. Nevjerojatno su ukusne. Da. A kuharica Annie je napravila je pravo umjetničko djelo. Osim toga, vrlo je ukusno. Bravo! Ali možda ovaj put nitko ne može usporediti s bakinim vaflima. Volim ih od malena. Ona je pobjednica. Hura, znala sam da mogu pobijediti sve. Što je ovaj put? Želim krafne. Nadam se da ćeš me usrećiti s njima. Brzo napravite krafne. Ukusno. Nema veze. Ukusno? Slažem se. Biće jako dobro. Jesmo li već počeli? Oprosti. Potpuno sam se izgubio. Ali, okej. Spreman sam početi kuhati. Prvo trebam uzeti paket Oreo keksa i zgnječiti ih. Tadum! Sada se ove mrvice trebaju pomiješati s nutelom. Moj omiljeni dio kuhanja, jer nakon toga mogu probati što sam napravio. Da, ukusno! Ostaje samo uliti nastalu čokoladnu smjesu u ovaj aparat za pravljanje krafni. Samo pogledaj to. Gdje je to? Evo mješavine za krafne. Hvala, šef. Uliču je u kalup. I čekajmo. Kako si spor! Evo mojih mini krafni. Sve su spremne. Pogledaj kako su prekrasne. Sad ih treba podijeliti napola. Baš tako. I onda ću staviti malo sirupa unutra. Gotovo! Sada mi treba tekući marshmallow, kojim ću ukrasiti krafne na vrhu. Da bih to napravio, stavit ću ga u vrećicu i istisnuti na krafne kroz rupu s druge strane. Tako praktično i vrlo ukusno. I ostao je još posljednji korak. Posip. Bez njega krafne nisu krafne. Pogledaj samo kako sam brzo kuhala. Remek dijelo. Možete samo zavidjeti. Dimim. Moje krafne su skoro gotove. Moram ih samo posuti šećerom u prahu. Polako. Oprosti. Sada je sve spremno. Stvarno želim probati te krafne, ali izdržavam. Izbirljiviji su od nas. Za njezinu sestru Jo. Kakav nered. Nema potrebe mahati opasnim uređajem na taj način. Pogledaj kako je divno!
A ovi donuti će biti još ukusniji nakon što ih dodatno premažem nutelom. Viki, vrijeme je da izabereš. Tko će pobijediti ovaj put? Kuharica Anije ima najljepše krafne. Želim ih prvo probati. One nisu samo lijepe, već i nevjerojatno ukusne. Apsolutno sam oduševljen. Sljedeće, probajmo bakine krafne. Kako ukusno! Ali previše obično. Očekivao sam nešto više. Ipak, nadam se da će me tvoje krafne iznenaditi. Čokolada, kao što volim. Ali trgovina Amy još uvijek ima najukusnije krafne. Čestitajmo joj na pobjedi. Zašto? Hvala ti, Bert. Netko je cijenio moje sposobnosti. Pomoć? Evo vaše dostave, gospođice. Oh, pa ovo je za tebe. Hvala! O, to je moj poklon za mene. Što imamo ovdje? Da, sad ću uzeti ovu stvar i... O, prilično je teško. I ovo... O, napravit ću nešto vrlo zanimljivo za sebe. Ne možeš zamisliti što ću učiniti. Dakle, moji alati, evo ih. I naravno ružičasti valjak i boja. Spreman sam za rad. Obojiti ću sobu u svjetlo ružičasto. Za to treba izliti boju. I uzet ću valjak. Oh, malo sam prolila, ali to je u redu. I onako će sve biti ružičasto. Napravit ću si super ružičaste zidove. Što radiš? Nazvaću svoju sobu potpuno ružičastom. Zvuči cool. Da, zidovi su spremni. Sada možemo prijeći na izradu kreveta. Uvijat ću vike. Gotovo je, ostaje još malo ukrasiti prostor. Dakle, zalijepit ću različite naljepnice i igračke. Da, tako je super. Imam ljuljačke, zavjese i plišane igračke. Wow, to je jako cool. Ovo je moja super kuća. Tako je cool ovdje kao u bajci. Ja sam smislio nešto. Sada ću kupiti neke alate. I evo dostave. Dobar dan. Evo vaše narudžbe. Hvala puno. Ovo je za tebe. Doviđenja. Iscrpljen sam. Dakle, što imamo ovdje? Da, crna boja. Pa, ne trebam ovaj valjak. Učinit ću to jednostavno ovako. A sada ću razmazati ovu boju po zidu. Još malo i sada su moji zidovi postali crni. Kako cool. Dakle, što imamo ovdje? Građevinske naočale jer ću graditi i piliti što? Da, ovdje ću nešto piliti. Hej, pazi! Nancy, ne brini. Oh. Sad ću se udobno smjestiti. Sve će biti crno i u rock stilu. Krevet, zidovi i dekor. To je sjajno. Ispalo je nevjerojatno udobno mjesto. Volim to. Uvijek ću se ovdje odmarati. Dakle, što da obučem? Da, plavo naravno neće ići. Trebala bih si kupiti neku drugu odjeću. Bok, požuri. Evo ga, moj omiljeni stilist. Bok, uđi. Dobro, slušaj. Moramo nešto poduzeti u vezi s tim. Pretvorit ću te u princezu. Prvo ću te izmjeriti. Da, sve je jasno. Trebamo malo magije i... U redu. Ej, Vau, pogledaj haljinu. Ja sam princeza, moja dama. Vau, kruna. Ovo je jako cool haljina i kruna. Ja sam prava princeza. Odgovara mojoj novoj sobi. Hvala ti puno. Uvijek, draga. Idem po novu kolekciju. Bok. Bok? Vidimo se uskoro. Izgledam zadivljujuće.
Hej, i ja sam smislila nešto. Dakle, ovo nije dobro. Ovo je također loše. Što je ovo? Ništa ne odgovara mojoj novoj sobi. Ali riješit ću ovaj problem. Dakle, imam sprej i nacrtat ću pravo na majicu. Pogledaj, imam super trbušnjake. Što? O moj Bože, smiješan si. Imam samo izvrstan smisao za humor. I gotovi smo. Savršena crna majica. I trebamo nešto napraviti s mojim hlačama. Prvo ih trebamo poderati. I malo spreja. Bit će super. Zbilja ćeš to učiniti? Naravno, i šešir također. Dakle, moj izgled je skoro gotov, ali nešto još nedostaje. Imam ove željezne šiljke. Sada ću ih zalijepiti na svoju bejzbolsku kapu. Imat ću pravu rokersku super kapu. Wow, ovo je super cool. I lanac, pa pogledaj kako sam cool. Ja sam nevjerojatan mačo. Da, imam super izgled. Trebamo obući čarape. O, čovječe, tako smiješno. A onda boss nije udobno. Hej, gdje je moja druga čarapa? Što učiniti? Možda je ovdje. Ili ovdje. Ne mogu ga pronaći. Nije ovdje. Vrlo zanimljivo. Smislio sam nešto. Imam super zviždaljku. A sada dođi k meni, moj vjerni pse. Slušaj, molim te, pronađi moju drugu čarapu ovako. Hajde, vjerujem u tebe. Hoće li ga stvarno pronaći? Pogledaj. Da, ovo je tvoja slika. Ne. Otkrio si moju tajnu. Odlazi. Ne brini, neću nikome reći. A sada imam čarobnu svinju. Eto ga. Nevjerojatno. On je jako cool i zove se Babe. Dobar je i sigurno će pronaći tvoju čarapu. U redu? Pokušajmo. Dakle, prasit ću. Idemo. Trči tamo! Hajde! Hajde. Izgleda pomalo smiješno. Mislim da je jednorog ugrizao. Gledaj, već ga je pronašao. Pau, zaista. Ne, makni to od mene. U redu, nije tako loše. Malo ću popraviti obraze. Pitam se tko je to došao k meni. Da vidimo. Ne. Dar je dobar. Hvala ti puno, Bog. Da vidimo što je ovdje. Da, razne plišane igračke. Jako ih volim. Patrik zvijezda i jednorog. Što još ima? Kako slatko. Sada ću se igrati s njima. Tko će piti čaj sa mnom? Organizirat ću pravu zabavu za svoje igračke. Taj. Ja imam ideju. Imam cool auto, sada ću nešto napraviti s njim. Bio je srebrni, sada će postati crni. Ovako je puno bolje. Imat ću super cool punk auto. O tome pričam. Neću se sada igrati s njim, ali pobrinut ću se za to. Sada ću ti pokazati što je prava rokerska čajanka. I punom brzinom i ja. Što si učinio? Da, pravo u metu. Moramo to ponoviti. Ne treba ti. Dođi ovamo. Daj mi daljinski. Kakva kvrga. Boli me. Dopusti mi da ti pomognem. Imam prvu pomoć. Da vidimo što ti može pomoći. Ovaj hladni flaster sigurno će pomoći. Tako. Hvala ti, osjećam se puno bolje. Evo, čokoladica za tebe. Ukusno. Hvala ti puno. I ja imam nešto. Želiš li to? Hvala.